Moje ime je Andreja Tomić, po zanimanju sam magistra psihologije i kognitivno-behavioralni terapeut u superviziji. Nakon višegodišnjeg iskustva u području psihološkog savjetovanja otvorila sam svoje psihološko savjetovalište u Čitluku, odnosno radi se o individualnom savjetovanju za djecu, mlade i odrasle. Osim toga, jedna sam od osnivačica psihološke platforme Skriveno u meni, odnosno web stranice i društvenih mreža putem kojih svakodnevno razgovaramo o nekim različitim problemima i poteškoćama i izazovima, te kroz različite edukacije, objave i različite materijale podižemo svijest o mentalnom zdravlju. Psihološku platformu sam pokrenula sa svojom kolegicom i prijateljicom psihologinjom Ana-Marijom Pehar, s kojom sam se nekako već i od studentskih dana povezala, odnosno povezalo nas se taj, rekla bih, neki sličan pogled na svijet, odnosno ta ljubav prema psihologiji zbog koje smo konstantno tražile neka nova iskustva, neka dodatna učenja, znanja i kroz različita volonterska iskustva zapravo smo shvatile da ne želimo stati na onome što moramo, nego želimo ponuditi nešto smislenije, nešto dublje, nešto razumljivije i na taj način je nekako i nastala ta ideja o pokretanju psihološke stranice, odnosno željeli smo ponuditi, podijeliti neka svoja iskustva i znanja, istovremeno se mi kroz tu platformu dodatno usavršavati i učiti i ponuditi onaj neki prostor gdje svatko može naći barem neku malu podršku i osjetiti da nije sam. A što se tiče psihološkog savjetovališta, nekako svi oni koji me malo bolje znaju da je to, ja kažem, oduvijek bila moja želja, ali je zapravo ta želja se rodila već negdje u nekim početnim danima fakulteta kada sam uistinu shvatila da je psihologija ono čime se želim baviti i sve neko moje daljnje učenje, usavršavanje, daljnji rad i traženje iskustva, što svjesno, što nesvjesno, su me vodile da danas budem ovdje gdje jesam, odnosno išla sam nekim, ajmo reći, laganim, konkretnim, ali za mene značajnim koracima koji su doveli me do ovog cilja da danas pokrenem i svoje psihološko savjetovalište. Usluge savjetovanja koje nudim su i uživo i online savjetovanje i sve ove neke materijale koje možete pronaći na web stranici kao što su naši dnevnici su nastale s tom nekom istom željom da ponudimo osobama nešto što je onako lako dostupno, što mogu primjenjivati svakodnevno bez obzira gdje se nalazili i zapravo naš prvi dnevnik za rad na sebi nastao je kao ideja prije stranice istoimenog naziva, odnosno mi smo onako imali u grupi te neke različite neke ideje smo razmjenjivali, razgovarali o svim nekim važnim temama i onda smo došli na ideju da bi mogli ponuditi osobama nešto za rad na sebi, odnosno kao neki početni korak kako bi se počeli brinuti o svom mentalnom zdravlju, jer se jako često zapravo govori o radu na sebi, o važnosti rada na sebi, ali uvijek ostaje ono pitanje kako početi, odakle početi, na koji način i onda smo htjeli napraviti neki jednostavan alat, polazeći od ideje onoga što bi nama koristilo, odnosno na koji način bi mi htjeli dobiti bar neku malu podršku i tako je nastao dnevnik u kojem možete pronaći različite neke teme za razvoj svijesti o sebi, za razvoj nekih svojih svijest o nekim jačim i slabijim stranama, za razvoj nekih vještina potrebnih za život. A dnevnik trudnoće je nastao nakon i mog osobnog iskustva trudnoće, gdje sam nekako još jednom osvijestila koliko veliki neki izazovi mogu biti, što emocionalni, što fizički, što izazovi potaknuti od strane neke vanjske okoline, ali smo isto tako osvijestile koliko se malo o tome priča, odnosno koliko se takve neki osjećaji, neki izazovi zapravo potiskuju jer možda drugi ljudi ne smiju vidjeti, možda će drugi ljudi osuditi ili još se vodimo onom nekom pričom svi su to prošli, proćeš i ti ili slično. Tako da smo mi osim nekih konkretnih stvari u dnevniku koje se odnose na neke važne trenutke trudnoće, na praćenje trudnoće i slično, nastojalo obuhvatiti sve one neke teme o kojima se vrlo malo priča, koje puno žena u trudnoći sigurno doživljava i nekako smo na taj način htjeli pružiti barem neku malu podršku da sve žene u takvom stanju koje se suočavaju sa različitim izazovima osjete i znaju da nisu same. Oba dnevnika su zapravo nastala s nekom istom željom da ponudimo neki jednostavan alat, neku jednostavnu malu podršku koju bi mi htjeli imati u nekim različitim svakodnevnim životnim situacijama.
Zapravo svi mi imamo neke svoje unutarnje borbe, neke izazove, neke one neugodne emocije koje nastojimo ne pokazati drugim zbog bilo kakvog osjećaja, je li to strah od nerazumijevanja, strah od osude ili slično, ali ono što evo nekako i sa svojim psihološkim savjetovalištem, to mi je nekako cilj bio stvoriti taj siguran prostor u kojem osoba uistinu može biti ono što jest, uistinu može iskreno stati, osjetiti i razumjeti sebe i razumjeti način na koji gleda na sebe i na svijet oko sebe. Tako da psihološkim savjetovanjem može dobiti tu podršku, može dobiti osobu koja će i zasigurno saslušati bez ikakvog osuđivanja i tu nekako već počinje ta promjena. Nažalost, ne razgovara se puno o tome, iako sve češće, ajmo reći na neki način, želi poslati ta poruka da je potrebno o tome razgovarati, ali nažalost često nekako ostane iskriveno, odnosno tako smo mi na svojoj stranici pokrenuli taj četvrtkom ovu anonimnu pitalicu, odnosno anonimno možete postaviti bilo kakvo pitanje, podijeliti sa sobom neka svoja iskustva, neke svoje poteškoće i gdje možete očekivati od nas neki odgovor u vidu neke bare male podrške i baš iz tih razgovora se vidi koliko je velika potreba za pričanjem o tome, jer samo dijeljenjem iskustva možemo nekom pomoći, kao što i često onako dobijemo poruku u smislu da sad znam bar da nisam sama, da se ne suočavam s tim sama i nismo sami i svi zaslužuju podršku, a baš kroz psihološko savjetovanje, kroz razgovor, kroz samorefleksiju možemo dobiti onu podršku, možemo naučiti prihvatiti emocije, imenovati emocije, razumjeti bolje sebe i naučiti neke vještine kako se dalje bolje nositi s tim. Jer i na taj način nekako te naše unutrašnje borbe postaju više neki prostor za rast i razvoj. Ono što je teško postaje razumljivo i upravo je to bitno za promjenu. Traženje psihološke pomoći je, rekla bi, i dalje tabu tema, ali je zapravo ona bila dugo vremena duboko ukorijenjena u našem društvu, posebno u nekim manjim sredinama, ali ono što iskreno vidim je da postoje možda ne toliko velike, ali jako značajne pozitivne promjene kada je riječ o mentalnom zdravlju, odnosno sve se više podiže ta svjesnost o važnosti brige za sebe i brige o svom mentalnom zdravlju, tako da je to definitivno nešto što se mijenja, ali je dug put do baš normalizacije traženja psihološke pomoći, ali nekako volim vjerovati da će se to jednom u potpunosti normalizirati, odnosno da će briga o našem mentalnom zdravlju biti jednako važna kao i briga o našem fizičkom zdravlju, a to možemo postići upravo i otvorenim razgovorima i edukacijama i širenjem svijesti zapravo, jer bez obzira na s kakvim poteškoćama se suočavamo, sa kakvim izazovima se suočavamo, zaista nismo sami i svi zaslužuju imati podršku i razumijevanje i zaslužuju biti saslušani. Ja sam nekako još tijekom studentskih dana, dok sam razmišljala o tom svom cilju, otvaranju psihološkog savjetovanja, nekako sam već bila svjesna da mi znanje iz fakulteta, odnosno fakultetsko obrazovanje, neće biti baš dovoljno da radim s ljudima, da pristupim ljudima na način na koji sam ja htjela, nekako smisleno, konkretno s nekim jasno postavljenim ciljem i izučavajući različite terapijske pravce, zapravo je kognitivno-behavioralna terapija bila nešto što me odmah privuklo i učenjem, izučavanjem te vrste terapije zapravo je bilo nešto što je zasigurno smisleno, odnosno nešto u čemu sam se ja pronašla, budući da ona nudi ne samo teoriju, nego i različite neke konkretne alate, odnosno putem ove terapije radimo najčešće na osvještavanju misli koje se onako često kriju u pozadiji, a koji utječu i na naša ponašanja i na naše ponašanje, na naše emocije i ono što je jako bitno i ono što je mene, ajmo reći, nekako i najviše privuklo je što to jest alat za život. Znači mi učimo putem kognitivno-behavioralne terapije, naučit ćete neke različite važne vještine za strategije, za suočavanje sa stresom, dokazano je učinkovita za različite anksiozne simptome, depresivne simptome, različite neke negativne obrasce ponašanja koje nas onako koče da ispunimo sve svoje potencijale. Tako da ono što mogu klijenti očekivati je da će dobiti neki jasan i strukturirani pristup
sa jasno postavljenim ciljevima, sa onim, rekla bih, aktivnim djelovanjem, odnosno aktivnim sudjelovanjem u terapiji, jer sve radimo po dogovoru i ne stavljamo fokus samo na vrijeme provedeno na razgovoru na terapiji, već je najveći fokus na ono što čini osoba između terapije, odnosno u onom vremenu kada ona može i naučiti najviše vještina, a to je u vremenu kada je posvećena sebi. Pa sigurno da je nekako ta online era, ajmo reći, olakšala pristup i za neke osobe, kao što su mi same rekle, olakšalo taj način javljanja za pomoć, javljanja za psihoterapiju, za savjetovanje i za podršku, jer je nekako ponekad je lakše iz udobnosti svog doma, iz one sigurnosti postaviti neko pitanje, raditi na sebi i slično, tako da s tom smo nekako mi što je otvorile tu psihološku platformu, odnosno online verziju gdje mogu osobe dobiti neke različite digitalne alate, različite materijale koje mogu onako svakodnevno koristiti, koji mogu biti početak ili ih motivirati na neki način da ipak nešto promijene. Znači ukoliko se online ti digitalni materijali koriste na ispravan i na pravilan način, odnosno kada u onoj sferi u kojoj smo mi svjesni što je to što pružamo i na koji način pružamo određene savjete i materijale. Ono što je jako bitno naglasiti je da sve ono što nudimo putem društvenih mreža i slično nije zamjena za psihološku terapiju, nisu ni alati općenito zamjene za savjetovanje, psihološku terapiju, nego oni nude one neke generalne savjete, nešto što vi možete koristiti, ali ukoliko se uistinu suočavate sa različitim poteškoćama, sa različitim izazovima koje zahtijevaju individualni pristup, onda bi najbolji savjet bi bio da se javite, znači konkretno za pristup koji će biti individualiziran samo za vas. Kroz nekako, ne znam, rekla bih, kroz fakultetske dane i kroz rad općenito, susretala sam se sa brojnim izazovima, svakako kao i svaka druga osoba. Svi mi se susrećemo sa nekim većim ili manjim izazovima, ali je bitno način na koji mi gledamo na te izazove. Do prije nekih, ne znam, 10-15 godina izazovi su za mene bile nešto što bi možda onako pobudilo neke moje nesigurnosti ili nešto, ali danas je to drugačije i nekako najveći izazovi koji postavljam su oni unutarnji izazovi koje iz dana u dan nekako sebi sve više i više postavljam kako bi mogla još više rasti, još više učiti i još više sazrijevati kako osobno, tako i profesionalno. Nekako ima dosta stvari koje su obilježile, ajmo reći, cijeli moj rad, ali ono što mi je ostalo i od početka je baš povezano u jednog klijenta s početka mog psihološkog savjetovanja koji je se onako javio sa dosta zabrinut zbog svojih teškoća i nekih svojih izazova i mi smo nakon rada psihološkog savjetovanja ostvarili neke svoje ciljeve koje nekako meni je on ostao u sjećanju jer je on bio neki moj pokazatelj da ovo uistinu jest nešto za mene, a danas ako ja zaboravim na to, on me svaki put podsjeti jer svake godine dobijem tu poruku da je sve u redu, samo da se javi, da kaže da je sve ok, da super ide, da je dobro raspoložen i da i dalje osjećate neke simptome, ali da i sada puno bolje regulira. Tako da uistinu on je i evo svaka osoba koja uđe u psihološko savjetovalište, svaka osoba koja meni pokloni povjerenje je osoba koja je nekako zakoračila, odnosno napravila onaj prvi korak prema promjeni i unatoč nekom strahu ili nekoj drugoj emocije napravila je taj korak, ponudila meni povjerenje što je meni uistinu neki znak da ovo zaista nije samo posao, već ima puno dublje značenje. Za mene Marketing Business Meetup bio baš jedan događaj koji je ostavio na mene velik pozitivan utjecaj jer je nekako skupio je jako velik broj ljudi sa nekim istim ciljem, odnosno da naprave neku promjenu, odnosno poslana je ta neka poruka da nismo ona sredina koja ne želi promjenu, koja ne želi mijenjati, želi ostati tako kako je, već zaista da radimo na ovome i da rušimo stigmu i rušimo tu tabu temu kojoj mentalnog zdravlja i baš taj najveći interes koji je pokazan za teme vezane za psihologiju na poslu, vezane za taj psihološki aspekt
aspekt na poslu je neki znak da o tome treba nekako još i više pričati. Dosta smo toga evo pričali i o burnoutu i o nekim znakovima koje ne bi smjeli ignorirati, o prioritetima koje svaka osoba treba postaviti kako bi možda spriječila ili smanjila simptome stresa i naučiti neke strategije reguliranja stresa, odnosno svijestiti što je ono što to pokreće, što te simptome pokreće, ali ono što bi htjela naglasiti je vratiti se na te neke male korake. Poslodavci imaju jako veliku ulogu u mentalnom zdravlju svojih zaposlenika, odnosno često se samo fokusiramo na te neke, ajmo reći, poželjne aspekte nekog zaposlenika, ulaganje puno truda, energije u posao, fokus i ostalo, ali nismo svjesni koliko zapravo je psihološki zdrav zaposlenik dobar zaposlenik. Znači, ne smijemo zanemarivati neke fizičke znakove iscrpljenosti. Pored nekih tehničkih stvari koje se u organizaciji mogu promijeniti, vrlo važno je gledati na osobu ne samo kao na zaposlenika, već kao na osobu. Znači, pitati jednostavnim pitanjem kako si, što ti treba, vidim da nešto nije u redu, mogu li ti pomoći ili ponuditi pomoć ili ponuditi neku stručnu pomoć, već se može promijeniti cijela struktura organizacije jer je jako bitno stvoriti to sigurno i podržavajuće okruženje gdje i zaposlenik se može povjeriti i gdje zaposlenik zna da može potražiti pomoć, da zna da može pogriješiti jer svaka osoba i griješi i da zbog toga neće biti osuđivan. Tako da prije svega se moramo vratiti nekim malim koracima, pitati, primijetiti i biti podrška za osobu. Postoje jako velike zablude i o psiholozima općenito i o psihološkom savjetovanju, ali nekako najčešće što čujem je da je tako psihološko savjetovanje samo za one slabe ili samo za one sa nekim ozbiljnim poteškoćama ili da će psiholog popraviti osobu na psihološkom savjetovanju ili da će trajati dugoročno ili da će se nakon jedne seanse sve promijeniti. Zapravo istina je da psihološko savjetovanje nije za one slabe, nije za one sa samo ozbiljnim poteškoćama, već je za sve one osobe koje žele raditi na sebi, žele nešto promijeniti, žele ispuniti sve svoje potencijale, žele riješiti neke probleme, ali trenutno nemaju neke resurse, odnosno ne znaju kako, jer je ponekad potrebno samo neki mali poticaj i podrška i na psihološkom savjetovanju psiholog sigurno neće popraviti osobu, već je psiholog tu da dadne podršku i da usmjeri osobu na one njegove jake strane, odnosno da usmjeri osobu da učini sve ono što ono može učiniti. I također što se tiče trajanja savjetovanja, to je određeno nekim različitim faktorima. Savjetovanje ne traje dugoročno i u biti sa različitim vrstom terapijskih pravaca se može dati neki okvirni broj seansi, ali samo okvirni, ali to ovisi o puno nekih karakteristika kako individualnih osobina, tako i nekih vanjskih faktora, tako da bi se riješili ti zabluda potrebno je zaista otvoreno razgovarati i pitati. Na našoj platformi imate i opciju besplatnih konsultacija gdje možete postaviti bilo kakva pitanja u vezi savjetovanja, u vezi vaših poteškoća i problema i dobiti odgovore na pitanje, pa samim tim i dobiti odgovor je li takva vrsta savjetovanja i za vas. Znači mi se često znamo onako uhvatiti za neke stvari koje su nama lakše ili ako imamo na primjer neku sumnju ili nesigurnost, želimo li se javiti, trebamo li se javiti, onda ćemo se zauhvatiti za neke možda netočne informacije kako bi potvrdili svoju odluku da možda ipak ne trebamo i zbog toga je jako bitno tražiti provjerene informacije i pitati da bi se riješili svi tih zabluda oko psihološkog savjetovanja i općenito. Da vrlo često onako čujemo i pitanje kad je pravo vrijeme javiti se za psihološko savjetovanje. U biti ne postoji dovoljno dobar odgovor na to pitanje. No, ono što bih željela naglasiti je da ne čekamo da problemi postanu preteški ili da postanu preozbiljni pa da bi se mi tada javili na psihološko savjetovanje. Često je onako i od svojih klijenata čujemo da sam se bar javio prije, ovo bi se bilo drugačije, ali nešto u biti možemo raditi puno na prevenciji tih nekih ozbiljnijih nekih simptoma i kad god se osjetite onako da se ne osjećate dobro, da niste raspoloženi, da ste nekako zaglavili, da želite nešto promijeniti, a ne znate što i kako, tada je već i najbolje vrijeme da se javite za psihološko savjetovanje jer je nekad dovoljno samo taj neka mala podrška, neki mali poticaj da se sve promijeni jer možemo se zapitati zašto bi se osjećali ovako kad se sigurno možemo osjećati bolje. Tako da
ne čekajte da problemi postanu preveliki jer puno toga se može riješiti puno lakše i puno bolje možda i prije. Edukacija, radionice imaju veliku ulogu u prevenciji i u prevenciji različitih nekih poteškoća, izazova i u biti tu su da nauče, odnosno da educiraju sve nas o nekim različitim aspektima o kojima možda razmišljamo malo više ili nekad malo manje. U suštini ono što onako često čujemo kao ono ili ima to smisla, posebno u manjim sredinama, ono neće vas shvatiti to zbiljno ili možete vi pričati, ali to se ništa neće promijeniti. Zapravo ja ne vjerujem u to jer vjerujem da je dovoljno samo jedan čovjek da se pokrene neka jedna promjena. Jedan čovjek koji će ponijeti sa edukacije neku misao, neku novu informaciju koju će dalje to prenijeti u svojoj obitelji, u svom poslu i potaknut će možda neke druge na promjenu. Tako da zaista smatram da edukacija i radionice imaju veliku ulogu u različitim područjima i tako kao mi i na našoj psihološkoj platformi konstantno educiramo, nastojimo normalizirati one stvari koje se onako često potiskuju, često zanemaruju ili često o kojima se često ne govori. Tako da smatram da je to nekako ključno i za razvijanje svijesti o mentalnom zdravlju, ključno za normaliziranje i prekidanje te stigme koja dugo stoji već kod nas da je mentalno zdravlje neka tabu tema. Balansiranje između privatnog i poslovnog života je, mislim, izazov jako velikom broju ljudi, pa tako i meni. Nekad to ide lakše, nekad ide teže, nekad ima boljih i loših dana, ali u suštini jest jako izazovno. Posebice što kada vidimo na društvenim mrežama kako to sve savršeno izgleda, to u suštini nikad nije tako. Isto kao što sam spomenula zablude o psiholozima pa misle da je uvijek onako sve savršeno, sve super, da nemamo nekih nekontroliranih reakcija, da uvijek znamo šta reći. To su jedne neke velike zablude jer svi imamo neki svojih poteškoća, izazova, boljih i loših dana i slično, ali ono što je jako bitno i ono što sam ja osvijestila, pogotovo kada sam postala majka, je da je jako bitno odrediti prioritete i postaviti neke jasne granice. Znači, mi jednostavno ne možemo u svim područjima biti onoliko vremena koliko mi želimo. Biti često onako čujemo, fali nam sati u danu ili dana u tjednu. Jednostavno ne ide, ne možemo biti onoliko možda koliko želimo, ali možemo iskoristiti ono vrijeme koje jesmo tu najbolje što možemo. Kažem, to ide nekad lakše, nekad teže i na kraju dana onako često se znam zapitati ako je kao, ajmo reći, generalno bio neki kao produktivni dan, ako ja nisam zadovoljna, što je to što nisam dobro izbalansirala, odnosno što je to što mogu promijeniti. Pa je li to bilo nešto na poslu, je li to bilo u obitelji? U biti jako je bitno izbalansirati na način da, znači ja jako volim svoj posao i volim raditi ono što radim, ali moj posao nije sve u životu. Ja još više volim svoju obitelj i oni zaslužuju imati mene s njima kao neku podršku, odnosno da sam prisutna tu, isto kao da sam prisutna za svoje klijente koje mi daju povjerenje, ali isto tako jako bitno je imati to vrijeme za sebe, odnosno osvijestiti da je briga o sebi ključna u tom svemu, jer ako ne brinemo o sebi zapravo se ruši i sve ovo drugo, tako da nekad kada se dogodi da zaboravimo, i većini slučajeva se dogodi da zaboravimo tu stavku izbalansirati brige o sebi, mislim da nam, osjetila sam na svojoj koži vjerojatno i svi drugi, da nam i tijelo i to pošalju jako veliku poruku da je ipak vrijeme da se brinemo za sebe, tako da je bitno nekako biti svjestan onoga, biti svjestan i stvari kada nismo dobro izbalansirali, stvari u kojima smo mogli možda dati nešto više, stvari u kojima nismo mogli truditi se nekako iz dana u dan, biti bolji, odnosno biti svjesniji i prisutniji. Nama je cilj i dalje na psihološkoj platformi to još više razvijati kroz različite edukativne sadržaje, kroz različite webinare i materijale i dalje podizati svijest o mentalnom zdravlju. Jako mi je drago što evo u neko skorije vrijeme ćemo moći objaviti, odnosno najaviti neke i nove suradnje i neke nove edukacije, sve se nekako osluškujući i potrebe i mjesta u kojem živim i potrebe osoba s kojima onako i redovno radimo i s kojima se redovno čujemo i na našoj online platformi, tako da je
to nešto što možete zasigurno očekivati i što će sve biti najavljeno i na našim društvenim mrežama. Cilj je kroz cijeli moj rad i kroz psihološku platformu, psihološko savjetovanje razvijati dalje kroz različite edukacije, različiti sadržaj i različitu komunikaciju, što online, što uživo, razvijati i dalje tu svijest o mentalnom zdravlju i razbijati tu stigmu i inspirirati druge ljude na promjenu. Ja sam neko ko ne voli raditi neke stvari polovično, uvijek volim ići onako korak po korak i smatram da je postavljanje nekih kratkoročnih ciljeva ključ za dostizanje nekog dugoročnog cilja. Jedan svoj cilj sam ostvarila, tu definitivno nestaje. Moj cilj je i dalje učiti i usavršavati se što na osobnoj, što na profesionalnoj razini. I stoga ono što želim poručiti svima onima koji žele učiniti nešto, da grade nekako svoj put polako, iskreno i u skladu sa sobom i svojim očekivanjima, svojim potrebama i svojim željama i da nigdje ne kasne. Jako je, zapravo hrabrost je biti svoj, hrabrost je pokazati sve ono što možemo, hrabrost je raditi na sebi i slijediti svoje snove i to je zapravo ključ za uspješan i sretan život. Ono što bih željela i svima poručiti je što se tiče i psihološkog savjetovanja i rada na sebi, da to uistinu da se ne ustručavaju javiti onda kada je pomoć potrebna, da se ne ustručavaju dobiti tu podršku i poticaj ponekad malu koja je potrebna, jer ponekad je potrebno samo malo za promjenu, a svi mi zaslužujemo osjećati se dobro, živjeti u skladu sa našim vrijednostima, živjeti u skladu sa nekim našim pravilima, ne pravilima koji su nam drugi postavili, tako da svi zaslužujemo dobiti neku priliku, ispričati neku svoju priču i zaista bi bilo nekako, smatram, uvijek se tom mišlju vodim, da je zaista šteta da neka naša priča ostane neispričana, da neki naši potencijali ostanu neostvareni, jer mi živimo jedan život, živimo svoj život i želja mi je da svak živi onako kako želi, odnosno da ostvari one svoje potencijale koje uistinu može ostvariti.